A ovaj slučaj potaknuo europskog zastupnika Ladislava Ilčića na raspravu u parlamentu. U Strasburu idemo i uživo, a prvo pogledajmo kakvi su prijedlozi zastupnika Ilčića. Ladislav Ilčić predložio je donošenje rezolucije o problemu međudržavnih posvojenja. Želi kvalitetnu zaštitu i djece i posvojitelja. Nećemo se baviti ideološkim pitanjima koje spadaju na države članice, znači tko bi trebao posvajati kako djecu. To države članice prema europskom zakonu trebaju same odlučiti, ali mi smo tu da pokušamo ostvariti bolju međunarodnu suradnju. O međudržavnim posvojenjima i važnosti suradnje na toj temi sutra će svoj stav iznijeti i Europska komisija. U Strasburu je Josipa Krajinović. Josipa, može li ova rasprava izroditi neke obvezujuće zakone, mijenjati nacionalne zakone i slično? Točnije, kakav efekt može polučiti? Sutra će se ovdje u Europskom parlamentu održati samo rasprava na dnevnom redu plenarne sjednice. Svoje stajalište iznijeće Europska komisija. Očekuje se da će biti riječi o učinkovitijoj zaštiti djece, o transparentnosti, o boljoj međudržavnoj suradnji. Dakle, bit će samo rasprava na koju će se moći uključiti i klubovi zastupnika, a i sami zastupnici. Neće se donositi poseban tekst niti rezolucija. Dakle, to je to unutar ovog dnevnog reda plenarne sjednice za veljaču. Nije isključeno ni da će se donositi rezolucija koju je, znamo, inicirao i tražio zastupnik Ladislav Ilčić, no to je posebna procedura koja bi se mogla događati u idućim mjesecima. Dakle, znamo, i sama ta rezolucija nije obvezujuća za države članice, ona može biti smjernica pri donošenju zakona, a kao i za druge situacije, tako je i za samo reguliranje posvojenja zadužena svaka država da to regulira unutar nacionalnih zakonodavstava. Isto tako znamo da je zbog ove problematike i zbog ovog slučaja Zambija i Hrvatska krenula u međuresornu izmjenu zakona da se bolje riješi to pitanje međudržavnih posvojenja. Taj zambijski slučaj neće biti tema ovdje u Europskom parlamentu. Dakle, to je bio samo povod da se predloži ovakva rasprava o problemu međudržavnih posvojenja iz država koje nisu članice Haške konvencije. Vidjet ćemo sutra na dnevnom redu ovdje na raspravi što će o tome reći Europska komisija.